Pozdrav iz Bukovara. Želiš otkriti sve čari ovog jedinstvenog grada na Dunavu? Prati nas na našem novom TikTok kanalu Turističke zajednice grada Vukovara. Upoznaj okuse Vukovara. Zajedno ćemo otkriti tradicionalnu gastro ponudu. Živjeli! Budi u tijeku sa svim događanjima, ovdje nikad nije dosadno. Pridruži nam se na ovom putovanju i otkrij Vukovar s nama. Zaprati nas i budi dio naše priče.